koalicija Zajedno za promjene ima jasnu viziju budućnost ove zemlje u svakom pogledu, pa je ekonomsko. Zbog toga ćemo usmjeriti znanje, energiju i sredstva na manji broj sektora koji imaju potencijal da povuku ubrzani rast zemlje. Zajedno za promjene će voditi takvu politiku koja će da afirmira za prostor Bosne i Hercegovine, kao i prostor u kojem ćemo poticati domaću proizvodnju, otvoreno tržište i zdravu konkurenciju. Stanje realne ekonomije. Prethodno razdoblje je bilo obilježeno zaustavljanjem integracijskih i ekonomskih procesa i nerealiziranih obećanja. Opća nezaposlenost je dosegla cirka 30%, što je preneseno značajno 60% mladih. Penzije i mirovine su najniže u regiji. Fondovi PIO, zdravstvo, dječja zaštita, zapošljavanje sve teže izdvajaju svoje obveze, javna potrošnja raste, kriminal i korupcija rastu, visoka nelikvidnost, isto tako zaduženost raste, nema novih investicija, pa ni novih radnih mjesta, broj građana egzistencijalno ugroženih je sve veći. Realizacija novih oblika javno-privatnog partnerstva, što znači da u javno partnerstvo, javni sektor, privatnici treba investirati pravi kapital, a ne samo neke oblike manipulacije. Definicija gradova kao regija, ekonomskih centara, nastojati da se regije, u svakoj regiji po jedan grad definira kao jedna regija koja će se primiti po privredi. Formiranje razvojne i izvozne banke. Razvojna banka postoji na nivou federacije, ali razvojne banke u županijama mi nemamo. Nemamo izvoznih banaka koji će poticati izvoz i konkurentnost u našoj regiji. Obustaviti sve neproizvodne investicije osim infrastrukture, znači te neproizvodne organizacije koje postoje, one su puno više investirane u njih nego u proizvodnju. Mi želimo takav način investiranja svesti na minimum, a poticati investicije u proizvodnji i realnom sektoru. Privredne djelatnosti koje treba razvijati, to proizvodnja hrane na prvom mjestu, proizvodnja električne energije iz obnovljivih izvora energije, razvoj turizma, jer naša županija je županija u kojoj se može najbolje razvijati turizam. Imamo od Neuma do vjerskog turizma Međugorju, imamo Mostar, imamo sve okolne gradove od Stoca, Počitelja, Konjica i svih ostalih gdje bi se moglo, i Rame, gdje bi se moglo razvijati taj turizam. Međutim, niko u takve oblasti nije ulagao. Drvno-prerađivačka industrija. Šta se dešava sa drvno-prerađivačkom industrijom? Mi uporno izvozimo samo poluproizvod ili trupice. A ne radimo proizvodnju i finalni proizvod. Imali smo u mnogim našim gradovima razvijenu drvnu industriju. Evo primjer, navešćemo Konjicu koji ima dovod Zbarstva, koji je 99% svoje proizvodnje plasirao na stranu tržišta. Mi više takvih tvornica nemamo. Ili su nas sveli na neke samo radionice koje rade za neke potrebe po narodu. Metalna industrija, isto tako. Mi u metalnoj industriji, znači, imali smo jedan tu Sokol koji je bio gigant u ovom dijelu Hercegovine, koji je uništen i koji ništa ne radi. Mi imamo šansu, pored aluminijskog kombinata, ponovno pokrenuti neke metalske industrije, neke metalske prave. Građevinarstvo, normalno, u svakoj državi, normalno građevinarstvo je jedan oblik zapošljavanja, pokretanja i promjena. Poljoprivreda. Uvesti olakšice za investicije koje investiraju u seoska područja. U nas su seoska područja u proteklih 20 godina totalno zapuštena. Mi nemamo nikakvu proizvodnju, mi nemamo ni stočarstvo, ni ratarstvo. Stroga kontrola uvezenih proizvoda prije puštanja u promet. Znači, mi uvozimo i taj uvoz je nama doveo do ove situacije da nam je zamrlo selo.
pravedna raspodjela sredstava poticaja. Znači, sredstva poticaja. Mi moramo pravedno rasporediti onim onim subjektima koji rade i koji proizvode, a ne onim ljudima koji će negdje završiti u nekoj drugoj grani. Niža stopa PDV-a za input u poljoprivredi. Znači, mi moramo se boriti da ti da nam bude jeftiniji, kao što je u Hrvatskoj plavi dizel, što mi imamo ovdje poticaj na takav oblik proizvodnje. Znači, da jedan poljoprivrednik može imati poticaja kroz taj neki, da li ćemo ga mi nazvati plavi dizel ili nešto drugo, uglavnom da to bude puno jeftinije, pa i sjemena sama, koja su vrlo skupa za ljudi odustaju od takve stvari, da sačunaju koliko im treba investirati i koliko im treba u sjeme i koliko im treba u sve ostalo. Znači, na takav način poticati, a normalno u krajnjoj cijeni, tu taj PDV i tu vratiti ponovno u povrtaj. Zapošljavanje. Osnivanje fondova za podršku u zapošljavanju mladih. Stimulirati zapošljavanje u izvozno orijentiranim poduzećima. To sam isto malo prije rekao, znači, trebamo više stimulirati poduzeća koja imaju svoju proizvodnju i normalno koji će izvoziti u zemlje okruženja, u početku, a poslije i dalje. Stimulirati samozapošljavanje, znači ljudima mladima koji imaju ideju, koji imaju program, normalno ih treba stimulirati. I kroz tu stimulaciju mislim da bi trebali osloboditi u samom početku sva ta mlada poduzeća od nekih nameta koji ubuš odmah čim nisu ni otvorili poduzeće ko ni ubuš. Moramo, znači, dovesti i reguliranje tih papirologije, jer u nas je potrebno sada 3 do 6 mjeseci da biste osnovali jedno poduzeće, dok sve zemlje u okruženju sada idu na to da se to završava za 3 dana. Sad ću malo Hercegovačko-neretvansku županiju, osim pričao uopće. Sprečavati korupciju u zdravstvu. Planiramo povećanje liječničkih plaća koje su najmanje plaćene visoko obrazovanim kadrovima i prema stupnju svoje stručne spreme. S tim da bi se liječnici obvezali na rad u javnim i privatnim ustanovama, a nikako i u javnim i u privatnim ustanovama. Na taj bi način dobili sigurno kvalitetnije liječenje i kvalitetnije zdravstvo. Oni u isto vrijeme, znači, rade i u javnom i u privatnom sektoru, pa onda nemate nikako adekvatno liječanje, jedino oni koji mogu platiti, oni se zdravo liječe. Oni koji su, a što nas je sve više i više, oboljeli koji nemamo kvalitetno liječenje. Na njima plaća županijskim ministrima za 35% i ukinuti naknade za prijevoz topli obrok koji iznosi cirka 1000 maraka. Smanjenjem plaća županijskim ministrima za 40% kojih ima 11 i ukidanje toplog obroka prijevoza koji iznosi 1000 maraka mjesečno za mandat do 4 godine uprihodili bi 1.277.760 maraka, što iznosi 425 porodiljnih naknada u vrijednosti od 250 maraka na period od godinu dana. Koliko se pokaže za neko ministarstvo i njegove djelatnike da su neučinkoviti, pokrenuti smjenu, odgovornost i tog istog ministra. Provođenje porodiljne naknade za prvu godinu dana od rođenja djeteta. Uvođenje porodiljnih naknada u iznosu od 250 konvertibilnih maraka mjesečno za prvih godinu dana starosti djeteta, ubrzati proces dobivanja porodiljnih naknada i na taj način stimulirati povećanje nataliteta u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Pokrenuti razvoj svih zaduženja, reviziju svih zaduženja u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Samo u prošloj godini Hercegovačko-neretvanska županija se zadužila za još 14 miliona konvertibilnih maraka. I to u komercijalnoj banki osnovat ćemo povjerenstvo koje će utvrditi opravdanost ovakvih zaduženja i povećanje deficita županije. Također, povjerenstvo će utvrditi je li novac utrošen u one namjene za koje je podignuto. Porezne olakšice za turističke djelatnike. Uvesti porezne olakšice za sve tipove turističkih djelatnosti pod uvjetom da vlast
vlasnici tih djelatnosti novac utroše u unapređenje i rast svog biznisa sa svrhom zapošljavanja novih djelatnika. Planiramo HNŽ učiniti najrazvijenom turističkom regijom u Bosni i Hercegovini i širi. Imamo jako puno neiskorištenih potencijala koji uopće danas i ne postoji u turističkoj ponudi, a to sam malo prije nabrojao od stolca, početelja i svega ostalo. Osnovati poslovne inkubatore na općinskim razinama. Mladim poduzetnicima omogućiti da svoje ideje razvijaju prije, razvijaju na taj način da u prve dvije godine ili tri godine kroz poslovni inkubator gdje se moraju plaćati porezi na zaposlenim i režim. Znači, ne bi trebali plaćati te poreze što sam malo prije napomenuo, prve dvije ili tri godine, dok to poduzeće stane na noge. Poslije toga bi bilo dužno svakog tog poduzeća koje je kroz dvije ili tri godine se profilirao da istupi iz ovog inkubatora s tim da bi se mogla napraviti neke klauzule da su ta poduzeća koja su spasala dužna prema inkubatoru sa nekim sredstvima pomagati i druge mlade ljude koji bi investirali u takve stvari. Reforma sustava obrazovanja. Prije svega istaknuo mlade metode rada u osnovnim i srednjim školama koje su danas jako slične, ako ne iste kao i u 16. stoljeću, a to su kreda i ploča. Naš obrazovni sustav ne prati rapidni razvoj tehnologije niti aktivni uvodi visoko učinkovite metode rada sa učenicima i to su razne grupe, radionice, manji broj učenika u grupama, suradnici u nastavi, individualni razvoj. U BiH, nažalost, većina nastave vodi se na dresuru učenika, to jeste, govori se učenicima šta da rade, a bit samog obrazovanja nije da mi govorimo učenicima šta da oni rade ili šta da misle, nego da ih naučimo kako da rade i kako da ispravno razmišljaju. Sve u tome doprinose i razrede koje imaju po 32 učenika konkretno u našoj županiji Hercegovačko-neretvanskoj, što je porazno za kvalitetu nastave, ali i direktno utječe na broj sati u nastavi, tako da se ove školske godine dogodilo da je 138 nastavnika ostalo bez norme, a neki i bez posla. Smatramo da razred ne bi smio imati više od 22, maksimalno 24 učenika. Želimo osuvremeniti nastavne metode, učenicima uvesti sustav vrednovanja i stimulacije za postizanje što veće izvrsnosti. Hvala.